Završetku gradnje autoceste prema Sisku smo puno puta naglašavali, evo i župan je danas spomenuo što to znači dovršiti autocestu, budući da je položaj Sisačko-moslavačke županije najprije najveća i najznačajnija komparativna prednost, se nalazi blizu glavnog grada. Sa izgradnjom autoceste ćete imati negdje nešto više od 20 minuta do centra Zagreba. Drugo, uvijek je u izgradnju autocesta išla izgradnja gospodarskih zona, poduzetničkih zona koje će se sigurno razvijati. Tako da važnost autoceste i njenog završetka je nemjerljiv i u tom smislu smo mi danas evo obišli gradilište jednog od najvećih infrastrukturnih projekata kad govorimo o cestogradnji, to je gradnja autoceste i završetak autoceste prema Sisku, koja uključuje završetak autoceste i spojnu cestu koja se također gradi, koja će biti spoj, konačni spoj sa državnom cestom na čvor autoceste, tako da u tom smislu evo izražavam zadovoljstvo, radovi idu jako dobro, nema nikakvih konkretnih, važnih, većih problema na samoj gradnji dionice autoceste, sve ide svojim tijekom i to je to. Prijevoznicima će javna usluga koristiti jako puno, ovo što smo mi danas potpisali, znači prijevoznici prestaju voziti linije tamo gdje nemaju komercijalni interes, što je, ajmo reći, u jednu ruku razumljivo. I cijeli se danas prijevoz putnika u Hrvatskoj uglavnom bazira na komercijalnoj osnovi, odnosno neke stvari se sufinanciraju kad govorimo o otočnom prijevozu, prijevozu učenika i točkasto određeni gradovi i općine nešto sufinanciraju. Upravo ova javna usluga koju smo mi danas ovdje potpisali, još jednom čestitam županu, je nešto što će poglavito u ruralnim krajevima tu mrežu linija održati, jer će država sa ovim sredstvima koje smo odredili financirati zajedno sa županijama da se te linije održe bez obzira na broj putnika koji koriste te linije. Tako da mislim da je ovo strašno dobra stvar i bilo bi dobro da sve hrvatske županije što prije uvedu javnu uslugu, ovo je danas treća. Što se tiče zakona, izmjenama i dopunama zakona o prijevozu i cestovnom prometu, mi ga usklađujemo sa, jedna od stvari najbitnijih, da ga usklađujemo sa europskim zakonodavstvom, to jest uredbom, gdje dijelimo zajedničku prometnu politiku s drugim zemljama Europske unije.